Dobrodošli u ovotjedno izdanje emisije Otvoreno osjeti televizije. U ovotjednom izdanju ugostit ćemo gospodina Damira Domišanovića iz Zagreba. A ako bismo u jednoj riječi opisali temu o kojoj ćemo razgovarati ovoga puta, onda bismo samo kazali škola. No reći ćemo i ovo. Naš gost je učitelj razredne nastave, suautor niza udžbenika za razrednu nastavu. Raznovrsnih zadataka za vježbanje ispitnih materijala za hrvatski jezik, prirodu i društvo, kao i taktilne slovarice za učenike prvog razreda. Evo, tako bismo predstavili našega gosta, a u sljedećim minutama doznaćemo kako bi nam se on predstavio. Dobrodošli u emisiju Otvoreno osjeti televizije. Hvala lijepo na pozivu. Pozdrav svima. Evo, ja sam nabrojala sve ove neke vaše uloge vezano za temu o kojoj ćemo mi razgovarati. Na početku kažite mi, je li evo, ono što je najljepše u ovom vašem pozivu, ovoj profesiji, to što se zapravo znanje prenosi na najmlađe? Naravno, jest točno. Međutim, ja bih to nadopunio. Naime, općenito u društvu govorimo samo o znanju. Škola, osnovna škola je i odgojna i obrazovna ustanova. Često puta mi odrasli isključivo vodimo brigu o obrazovanju. Dakle, kompetencije koje podrazumijevaju znanje, vještine i stavove, što se više penjete prema višim razredima, sve više i više društvo očekuje znanje, a sve manje i manje o vještinama i o stavovima. Nećemo svi biti liječnici, nećemo svi biti programeri. Postoje ljudi koji rade rukama, postoje ljudi koji rade usluge, koje se bave uslužnim zanimanjima. Sve to trebamo potaknuti kod naše djece da bi ona bila uspješna u svom životu. Kada govorimo o toj odgojnoj dimenziji školstva, koliko se to promijenilo možda u odnosu na ona ranija vremena, s obzirom da znamo da ste evo višegodišnji učitelj? Dosta se promijenilo. Promijenilo se društvo, promijenilo smo se i mi. Veliki. I djeca danas nisu kao što su nekada bila. Ja imam osjećaj i čini mi se i dobivam povratne informacije od mojih kolegica i kolega s više godina iskustva da je nekada bilo lakše što se toga tiče. Danas često puta prema nekim pokazateljima logopedskih društava u Republici Hrvatskoj gotovo svako treće dijete ima teškoće u savladavanju nastavnih programa. Zašto? Zato što su se djeca u ranoj fazi, dakle do polaska u školu, drugačije nekada pripremala. Više su bila u igri, djeca su se penjala, djeca su skakala, preskakala, valjala se po travi. Danas ako nemaš pametan telefon u vrtiću, ako se ne baviš PlayStationom, pogledajte samo kako djeca gledaju televiziju. Već od najranijeg djetinjstva ograde ga s jastucima, kokice ili smoki ili nešto takoga, daljinski da mu je blizu i ovako usmjereno pažnju. Sve to utječe danas na razvoj djeteta, na savladavanje školskih vještina. I naravno da svojedobno je u Republici Hrvatskoj bila velika hajka da su torbe preteške. Torbe su isto teške kao što su i nekada bile. Dapače, sad su materijali kvalitetniji, tehnologija je napredovala, torbe su zapravo lakše. A problem je nositi torbu. Djeca ne razvijaju svoje mišiće, djeca ne razvijaju svoje koordinacijske sposobnosti kao što su nekada radili. Mi smo se nekada igrali i trčali. Sjećate se gumija? Da. Danas to ispred škola, na školskim dvorištima ili na ulici, u dvorištima, rijetko gdje ćete vidjeti da se djeca igraju gumija. Toga nema. Naravno da to onda reflektira i određenim vještinama i sposobnostima u savladavanju nastavnih sadržaja i onda nastanu veliki problemi. Evo, spomenuli ste dakle te preteške torbe, pa ćemo evo i to spomenuti. Djeca koja budu u produženom boravku, ostavljaju udžbenike i na nastavi u školama, ne nose ih sa sobom doma. Koliko je to dobro, koliko pak opet loše? Ja spadam u onu skupinu učitelja koji zamole svoje roditelje da djeca nose barem, ako ništa drugo, u petak doma školsku torbu. Znate zašto? Izuzetno je bitno da roditelj ima uvid u to što se događa s njegovim djetetom. Jer na taj način poštuje djetetov rad. Dakle, pokazuje interes, pokazuje brigu, pokazuje oduševljenje. Malo prije smo spominjali oduševljenje na predavanju.
Ako roditelj nije oduševljen s onim što je dijete radilo, pa neće ni dijete. Dakle, moramo inzistirati na tome. Ja sam zato da se torbe nose. Ne sve stvari. Naravno da imate dosta dodatnih materijala koji ostaju u školi. Ostaje kompletni likovni pribor, ostaju kompletne vježbenice. Ali bilo bi dobro da dijete pokaže kod kuće roditelju, ne zato da bi roditelj učio nešto s njima ili vježbao, nego da prođu zajedno. To je izvrstan oblik komunikacije, navika razgovora. Znate, ja sam otac dvoje djece. Sin, dislektičar, disgrafičar. Puno truda smo morali uložiti. A danas je inženjer strojarstva. Uspješan čovjek. Ali uvijek smo imali uvid u to što se s djetetom događa. Ne možete razviti naviku kod pubertetlije ili kod tinejdžera s kim si, gdje si, s kim se družiš. Ako niste imali naviku razgovora o tome, pa što je danas bilo u školi u prvom razredu? Pa znaš, mama, znaš, tata, učiteljica danas imala novu frizuru. Dakle, moć opažanja kod djece, to su te neke veze koje se uspostavljaju u toj dobi, dakle, početkom školovanja, koje se poslije razvijaju. Znate, svi su, ajmo reći, u prvih 5-9-godišnje uspješni. Manje više prođu s odličnim uspjehom itd. Jedan selektivni, ozbiljen postupak selekcije nastaje u predmetnoj nastavi. Kad djeca više nisu toliko uspješne, da su se sadržaji posložili, zahtjevi su veći. Vi imate jedne zahtjeve kao profesor hrvatskog, ja možda kao profesor matematike druge zahtjeve. I tu djeca pucaju, ne mogu ispuniti sve te zahtjeve, nemaju potporu od roditelja, jer roditelji ne vide što se događa s djetetom. I što se događa? Jedan negativac ubere vrhnje. Počinje skupljati vaše dijete koje je u principu dobro, moje dijete koje je u principu dobro i počinje vladati takvom djecom. Djeca počnu markirati, počinju vršiti mobbing, jer danas vam je vrlo popularno u predmetnoj nastavi učio si 3 dana za ispit, pa nisi normalan. Znači, uložio si trud. Pogledajte što se događa s državnom maturom u Republici Hrvatskoj. Dakle, djeca su se pripremala 4 godine za državnu maturu i neki pribjegavaju krađi, prijevari. Umjesto, i od toga dižemo famu, umjesto da to bude jedan kapitalni događaj koji će prezentirati nešto što smo radili 4 godine. Ali strah, gdje ćeš se upisati, nećeš imati prosjek za željeni fakultet. Znači, bolje da i ukradem ispitne materijale, pa dokad ćemo tako? Ne poštujemo neke osnovne ljudske vrijednosti. Zato govorim da bi škola u tom segmentu kao i općenito društvo trebalo više voditi brigu o odgoju, radnom odgoju. Naši ljudi kad odu van, izvrsni su radnici. Ja sam imao veliku sreću i zadovoljstvo da mi je dosta djece otišlo van. Nijedan moj učenik, a ni moj kolega vani nije bio loš. Dapače, neke stvari bismo morali popraviti, bila bi bolje. Ali u principu, to je to. Dajte mi puno ideja za potpitanja u odnosu na ono što smo pripremili za ovaj razgovor, ali to je jako dobro. Evo, spomenuli ste da je puno vaših učenika otišlo van. Koliko možete evo uporediti te nastavne procese u Republici Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini s obzirom da ste evo sudjelovali u radu nekih seminara često kod nas? Unatrag ovih, ajmo reći, 8-10 godina koliko se bavim i ovim područjem, velika je razlika. Došlo je do ozbiljnih pomaka. Vidim to i po opremljenosti škola, vidim to po karakteru i ponašanju kolega, kolegica s kojima surađujem, pa pretpostavljam da se to onda tako manifestira i u radu s djecom. Sve što god poduzmemo vi, mi, društvo, rezultirat će nekim napretkom u smislu da će nam, možda ne za vas i za mene, možda za nas prekasno, a za našu djecu bi moglo biti bolje. Europa, koje i društvo u Bosni i Hercegovini teži, zahtjeva cjeloživotno učenje. To ne znači da ćete cijeli život polagati, završavati fakultet, ali da ćete se stručno educirati. Evo, i nedavno smo imali stručne edukacije, sve u cilju da razvijamo vještine, da izmjenjujemo iskustva. Dakle, da taj rad s djecom bude što primjereniji, što bolji, što manje stresan. Ovo je izuzetno stresan posao, biti u školi. Znate, moji neki prijatelji kažu, joj, blago vamo, imate sad 2 mjeseca ljetnih praznika. Kad ja kažem, dođi kod mene u razred,
jesi ti normalan, jedva izađen sa svojima na kraj, gdje ću s njih 30. Dakle, sve to skupa je povezano. Škole, pogotovo u ovim županijama u kojima mi participiramo sa izdavaštvom, sa edukacijom, idu doista dobro napred. I ja sam zato zapravo vrlo zadovoljan i sretan kad vidim, iako mi je lijepo kad dođem kod vas. Evo, vratimo se zapravo onda i tom povodu zbog kojeg ste ovaj put u Mostaru i zbog kojeg radim ovaj intervju. Dakle, spominjete stres i rada u školi, ali jedno je možda, uvjetno rečeno, stresno razdoblje i pred roditeljima i školarcima. Da. Vi ste tu u Mostaru održali jedno predavanje prvi put u školi. Ono je prvenstveno bilo namijenjeno roditeljima, ali vidjeli smo da su i dječica sudjelovala. Na što ste prvo ukazali? Pa ukazao sam im na neke vještine koje su bitne za početak škole. Dakle, nešto, ajmo reći ovako, ne postoji škola za roditelje. Da postoji, svi bi se upisali i svi bi to drage volje završili i položili što god treba, jer djeca su nešto što je najvrednije i najsvetije što mi odrasli možemo imati. I treba se tome veseliti i treba se djecom baviti. Ovo je jedna od aktivnosti koje smo planirali da pomognemo budućim roditeljima u nekim, da im sugeriramo na neke vještine, na neke osjete koji su bitni za savladavanje. Znate, kad si uspješan, onda nema stresa. Kad si uspješan, onda si sretan. Kad si ti sretan, prenosiš tu sreću i tu pozitivnu energiju na druge. Pa smo htjeli, eto, s obzirom da je i rođendan našeg ovdje dućana, sljedeći tjedan nagraditi i zahvaliti našim korisnicima, kupcima. Dućan dobro posluje. Dakle, mi smo i trgovačko društvo. Htjeli smo na taj način, ajmo reći, revanširati se roditeljima i ljudima i mislili smo da bi to bilo zapravo nešto što bi im bilo od koristi. Evo, upisi u školu su krenuli. Evo, sad ćemo se fokusirati malo na te prvašiće, pa ćemo onda možda malo i koliko nam vrijeme bude dopuštalo i na one ostale. Dakle, je li s pripremama trebalo krenuti prije upisa ili nije kasno krenuti ni sad na ljeto? Kad govorimo o pripremama, evo, vi ćete nam zasigurno reći koje su to pripreme koje su potrebne. Ma nikada ne završite s pripremama. Nema toga. Nažalost, uvijek se nešto dogodi sa strane ili nešto primijetite. Naravno da velika većina izvrsno pripremi svoju djecu od onih nekih osnovnih navika koje su vrlo bitne za školu. Naime, za dijete je to vrlo stresno, bez obzira kako mi veliki gledali na to. To je sasma neka nova stranica. Znate, početak škole vam je kao jedna velika, bogato ilustrirana knjiga bajki. I svaki dan okrećete novu stranicu i doživljavate nešto u toj knjizi što možda niste ni sanjali, možda niste primijetili, možda vam nije bilo bitno, a evo sada je to tu. Dakle, dijete će morati imati vještine usmjerene pažnje, dijete će morati imati naviku čuti u pravom trenutku. Znate, nije jednostavno 30 učenika te dobi usmjeriti u toj stotinki sekunde i pokazati im kako se piše slovo A. A da to bude doista funkcionalno, jer mi kao izdavači, kao edukacijska kuća, inzistiramo na funkcionalnom čitanju. Jako je lijepo kad vaši spikeri čitaju perfektno, imaju intonaciju, dikciju, sve to divno i krasno, ali ja sam zastupnik životnog čitanja, pojednostavit ću, čitanja predbračnog ugovora, čitanje računa ili sve štima. Čitanje, dakle, u smislu da se informiraš, da se educiraš i to bi trebao biti konačni cilj. Kada to spominjemo, znači li to da ste pobornik da djeca prije ulaska u razrede bi trebala poznavati i pisanje to i brojke? Vam je individualno. To vam je individualno. Neka djeca koja, sva su djeca po prirodi znatiželjna i radoznala. Kod njih se to razvije potreba i vi zapravo ostanete u jednom pozitivnom šoku kad dijete počinje govoriti i identificirati slova ili brojke. Dakle, ja nisam za to da roditelji uče dijete čitati i pisati, ali sam jako za to da im pričaju priče, da im čitaju priče. Znate, radili smo jednu anketu pred jedno 12 godina, više, stariji si Damire, pa možda i 15 godina,
o tome koliko roditelji čitaju. Mi tražimo od djece da djeca čitaju, da steknu naviku čitanja lektire. Jedva 20% njihovih roditelja su njihova vlastita djeca vidjeli da su posegnuli za nekom knjigom i da su čitali. Pa kako će? Prvi životni primjer ti je roditelj. Kad ste bili mali, najveća fora vam je bila ući u cipele mame. Ili dječacima alat, tatin ili nešto čime se oni bave. Jer oni se identificiraju sa nama odraslim. I ako i mi nismo taj primjer, ja sam zato da se pričaju priče, ja sam zato da se čitaju priče, ja sam zato da se rade društvene igre, ja sam zato da se u druženju, u šetnji može prepoznati marka automobila, da se može prepoznati neki specifični dio. Znate, zapravo po meni sveti zadatak je u raznoj, govorimo o prvih pet razreda, dakle obvezne škole, naučiti djecu promatrati prostor sebe, logički zaključivati, usmeno i pisano se izraziti. Tome dodajete zbrajanje, oduzimanje, množenje i dijeljenje. I ako znade čitati, a to je osnovni alat za cijelo životno učenje, vi ste mu dali sve alate koji su bitni za život. Sad kad mi ovdje pričamo, vjerojatno su otkrili nešto novoga u svijetu. Ne možemo to sve popamtiti. Prošla su ta vremena kad ćemo samo bubati i memorirati. Djecu moramo naučiti funkcionalno da znaju primijeniti određena znanja uz određene vještine. Ako tome dodate stavove, nećete vjerovati koliko djece ne razumije, ja to karikiram, i misle da novac raste na grani. Novac treba zaraditi. Vi svoju plaću, ja svoju plaću. Njihov posao je škola. I moraju ga pošteno odraditi kao i vi i ja. Tako? Kad spominjete da je njihov posao škola, nerijetko se evo na našim prostorima djecu prije polaska u školu na svojevrstan način plaši tim obvezama koje će ih očekivati u školi. Znam, i meni se to znalo događati da su roditelji, sjećam se jedne scene jednog dječaka kojega je mama doslovce vukla preko cijelog školskog dvorišta, i kad su došli do mene, dječak je bio sav izvan sebe i mama pita: jeste li vi učitelj? Damir, jesam. A mama se okrene prema njemu i kaže: e, vidjet ćeš ti, sad će tebe taj učo srediti. Meni je trebalo dobra 3 mjeseca da dijete uravnotežim. Dakle, da mu stavim do znanja da mi u školi ne jedemo malu djecu, da i on ima pravo na uspjeh, da on ima pravo na osmijeh, da i on ima pravo na nježnu riječ. Dakle, roditelji poneki puta, to vam se zove, znate, ko što imate određene tipove učenika, tako imate određene tipove roditelje. Imate preautoritativne roditelje, imate nedemokratske roditelje, popustljive. Vidim, učiteljica je u redu, što ću se miješati, brigo moja, prijeđi na drugoga. Ne, morate, taj trokut učenik, škola i roditelj mora biti čvrsto povezan. Mi zajedno moramo znati što se događa s vašim djetetom. Ne u smislu da ja znam što se događa kod vas kod kuće, ali zajedno moramo surađivati da bismo kod djeteta razvili sve ono što mu je potrebno za život. Jer nećete moći cijeli život hodati za njim, voditi brigu o njemu, davati mu novac, pazi nemoj ovo, pazi nemoj ono. Ljudi su zbog tempa i načina života počeli neke određene vrijednosti, temeljne obiteljske vrijednosti zapostavljati, i to nam se onda vraća u negativnom smislu. Zato sam ja zagovornik da bude škola odgojna, pa tek onda obrazovna. Evo, svi nisu mogli nazočiti vašem predavanju u Mostaru, dakako nema se vremena za štošta, ali vi ste evo uspjeli sažeti smjernice neke za roditelje i za školarce, za one koji prvi put stupaju u školu. Pa evo, da nam malo i to sažmete, dakle, to razdoblje do polaska u školu i opremanje budućeg đaka, ono što nam baš sad predstoji. Da, pa gledajte, moglo biti predavanje i bez toga. Naravno, to je i dodatni trošak i oduzimanje vremena, ali ako nešto voliš i ako imaš jasnu viziju što bi htio, onda ti ništa nije teško. Možda je bilo 2-3 sata, nebitno, više posla, ali čovjeka veseli. I vidim, evo i vi sad to jako lijepo držite u ruci, imate osmijeh od uha do uha i pogledali ste si to prije snimanja ove emisije. Dakle, postigao sam cilj. Naravno da nećete sve upamtiti što sam sad govorio, i to je normalno i to je ljudski. Ali ćete, sigurno negdje će vam u uhu ostati, pa ćete si to kod kuće na miru uz kavicu pogledati još jedno. Ovdje sam dao prikaz, dakle,
nije svejedno kakva je torba, nije svejedno kakva je olovka. Ali roditelj to ne mora znati. Dakle, nikoga na to nije upozorio. Smatramo, a i meni se kroz dugogodišnju praksu pokazalo kao izvrsno. Naime, mi u Republici Hrvatskoj početkom lipnja okupimo sve roditelje budućih đaka prvaka po školama i ovako predavanje održimo za njih. Dakle, roditelj zna što ga čeka. Roditelj zna da će morati izdvojiti značajna sredstva za opremanje djeteta. Pa onda, ako je to tako, ajmo mu onda barem olakšati pa ga usmjeriti u to. Ko što sam tamo na predavanju rekao, jedna olovka čini čuda. Djetetu u prvom razredu olovke s ukrasima nisu potrebne jer odvlače pozornost. Koji su problemi kad dijete ne može pronaći svoju gumicu? Plač, nervoza, agresivnost. Taj dan od nastave nije bilo ni n. On je već prvi sat izgubio svoju gumicu. Ja nemam vremena 4 školska sata provesti tražeći njegovu gumicu. I od tog dana od nastave za tog dijete nije bilo ništa. Dakle, sve to doprinosi bolje i uspješnijem školovanju. Zato smo pripremili ovo da bi roditelje podsjetili i uputili što bi bilo primjerno. Da li u ovom dućanu ili u nekom drugom dućanu, dozvolite, demokratsko smo društvo, neka svako izabere gdje želi. Ali mi isto tako imamo pravo reći da su naš školski pribor, da je primjeren i da je kvaliteta. Prođite policama, sve bilježnice su izvrsne kvalitete. 95% tih tiskanih materijala je napravljeno upravo u vašoj blizini ovdje, da ne reklamiram sad tvornicu, koja je perfektna. Ljudi su si dali ozbiljnog truda. Zamislite kad vlasnik, proizvođač, bilježnica dođe pitati, recite mi što je bitno. Znači, pokazuje interes i on želi. Naravno, poslije otkrijem da ima dijete u prvom razredu da je shvatio o čemu govorim. Zašto ne bismo onda to povezali jedno s drugim? Eto. Evo, i ovo je razlog, ali vjerujem i naš razgovor, da možemo roditeljima pokazati i dokazati da se ovom razdoblju koje je za njih, kako sam malo prikazala, stresno, ipak može pristupiti s osmijehom. Naravno. Ja vjerujem da će biti rezultat dobar i siguran sam da ovo neće biti jedini susret s nama, da ćemo vrlo brzo, obično se to tako pokaže, opet morati doći. Naravno, doći ćemo drage volje, doći ćemo čista srca i želimo prenijeti i podijeliti naša iskustva. I ja se spremam ljetos na 2 seminara za koje mislim da sam pošteno zaslužio i moja obitelj je rekla i supruga da mogu otići i da se ja educiram. Naime, kad radite s djecom, kad radite s ljudima, vi ste osuđeni na cjeloživotno stručno usavršavanje. Ne postoji učitelj koji je stekao diplomu i kraj priče. Dakle, cijelo vrijeme se morate educirati, isto kao što postoji jedno sveto pravilo da ne može biti učitelj koji se ne zna nasmijati. Mi smo se prestali smijati od svih strahota koje smo proživjeli, od sveg stresa koji nas sada lomi, zaboravili smo na humor. A meni je tu dobro, uvijek se sa mnom našale, uvijek mi je drago. Vidjeli ste tamo lica roditelja, još me nešto posebno zagolicalo, pa sam komentirao tu sa kolegicama, koliko je bilo ponosnih očeva koji nisu htjeli sjesti u prvi red, ali su s okolnih kafića gledali. Znači, može se. Možda nije primjereno to tako reći, ali očito pokazuje interes, vidjet ćete, sljedeći put će biti duplo puno. I sad je bilo popriličan broj, svi stolci su bili popunjeni, koliko smo planirali, bilo je još ljudi sa strane. Ja sam siguran da će drugi put biti još primjereniji i još veći prostor. Nekada smo imali malu školu, sada imamo 9-godišnje obrazovanje. Da? Je li to 9-godišnje obrazovanje u odnosu na ono ranije 8-godišnje nekako lakši način pristupa i djece školi i nastavnika djeci? Gledajte, sve imalo svoje prednosti i svoje nedostatke. Naravno, kada bi bila mreža vrtića po Republici Bosni i Hercegovini bolje organizirana, bolje opremljena, više sredstava, vjerojatno bi to onaj raniji model bio bolji. Ovako, ovaj 9-godišnji sustav prakticira cijela Europa. Evo i mi u Republici Hrvatskoj
idemo za vama. Tu je BiH ispred nas. Crpimo vaša iskustva, stječemo dakle ono što nam je potrebno da bismo napravili jednu korjenitu i dobru reformu na dobrobit društva. Naravno da ćemo te plodove mi kao djedovi i bake uživati s našim unucima. Ne ide ništa preko noći. Spomenuli ste vrtiće, na našim prostorima su ipak moderni baka servisi. Je li vrtić ipak dobra podloga za evo nekoga? Dobra podloga je i baka servis, dobra podloga je i vrtić. Naravno da sve ima i svoje neke nedostatke. Djeca koja su u vrtiću više su druželjubljiva, lakše podnose, odvajanje, nepoznato. Znate, kad se na jednom mjestu okupi 30 dječaka i djevojčica koji se možda nisu vidjeli svi iz vrtića, vidi se u početku razlike od toga ko je bio u vrtiću i od onoga ko je bio kod kuće čuvan od svojih najbližih. Naravno, to je nešto što mi učitelji s time računamo, vodimo računa o tome i nastojimo napraviti ravnotežu. Spominjao sam tu ravnotežu, dakle, osim fizičke, postoji duševna ravnoteža i taj balans moramo čim prije uspostaviti. Vratilo se ponovo u naše škole pripremno razdoblje. Neki od mudraca su ukinuli pripremno razdoblje, a pripremno razdoblje je svojih 40 do 50 dana nastave u početku gdje mi promatramo djecu. Naime, reći ću ovako, svaki učitelj, svaka učiteljica je zapravo jedan veliki ključar. Svako dijete ima svoj ključ, svoj motivacijski ključ. Vi morate znati i biti uspješni i kompetentni da prepoznate kako ćete pričati tome djetetu. Ono što pali za vašu djecu, možda za ovo drugo ne. Dakle, tu su možda zakinuti ovi koji su kod djedova i baka, ali ja, recimo, to mi je jedan od životnih san postati djed. Naime, kad si djed, onda smiješ i kvariti djecu, jer tako barem kažu. Ali i to će, ako Bog da, i to će doći na red. Dakle, ima sve svoje prednosti i određene mane koje nisu toliko problematične. Kada se susrećete s roditeljima na ovakvim predavanjima kako ste imali u Mostaru, prvi put u školi, koji su najčešći upiti roditelja? Pretpostavljam da im dopuštate da bude jedna interakcija. Naravno da ima upita i to je općenito individualno bude vezano uz njihove osobne strahove. Čine li nešto dobro ili nešto krivo? Što vi mislite o tome? Neki puta uvijek morate biti poticajni. Znate, roditelji su vrlo specifični. Ne možete komandirati, morate poticati bilo bi dobro ili možda da pokušate ovako. Dakle, nekom sugestijom i to dosta često zna da uči u naviku. Vidim po učiteljicama. Pa onda kad ja pitam ima li kakvih pitanja nakon predavanja, neće javno, ali poslije stanu u red, pa javili može i nasamo, pitajte slobodno. I to je normalno i to je ljudski. Rekli ste da su roditelji prvi učitelji zapravo da. Djece. Kada nastavni proces već krene, kada se njihovo dijete nađe u školskim klupama, kakva je tada uloga roditelja, kakva prosvjetnih djelatnika? Prepustiti djecu potpuno školi ili ne? Ne. Gledajte, tada zapravo uloga počinje, mora biti još čvršća, još veća. Naime, na taj način kad posadite mlado stablo, morate zabiti kolac uz njega da ga bura ne polomi. Tako vam je i s djetetom. Samo za razliku od stabla, dijete ima i s jedne i s druge strane. Dakle, ima roditelja i ima učitelja da bi ga formirao do određenog trenutka kad može postati samostalno, kad može samostalno donositi odluke. Djeca s 5 godina dnevno, kažu stručnjaci, donose 6 do 7 odluka. Cijeli život je satkan od problema i moramo naučiti djecu rješavati probleme, izbjeći probleme. Neki problemi se ne mogu riješiti, ali morate ih znati izbjeći. Dakle, zato mora postojati povezanost. A kako ćete znati je li sve u redu ako nemate naviku razgovarati s djetetom i ako ne idete redovito, barem svaki 14 dana jedan puta na razgovore u školu? Gdje će vam onaj ko vidi vaše dijete kad ga vi ne vidite reći, čujte mama, primijetili smo to i to, pa kad vidite da mama uzvrati rečenicu, znači vodi brigu o tome ovoga što se događa. Nažalost, postoje roditelji koji nemaju pojma
što se događa s djetetom, što djeca rade u školi. Da ne kažem da je jedan tata fulao na roditeljski, ali samo jednom u mojoj karijeri. Možemo reći da mame obično dođu, pa onda ajde, oprostit ćemo. Smjernice imamo u ovoj brošurici, vjerujem da imamo i u nekim knjižicama, naravno, knjigama, ali znate kako to mi najviše volimo, najkraćim putem doći do informacija, pa evo, možda za neke roditelje da nam i to otkrijete, može li se putem interneta doći do informacija? Naravno, može se preko naše internet stranice koje smo nedavno pokrenuli, može se evo ovdje direktnim kontaktom u dućanu, ili preko nakladničke kuće Alfa, ne znam sad na pamet broj, vjerujte mi, ovoga, ali drage volje možemo pomoći, odgovoriti i, kao što sam rekao malo prije, vjerujem da ovo neće biti prvi susret. Oformit će se neka grupa na forumu ili nešto, razmjenjivat ćemo iskustva, kao što se to i sada čini. Da nam ne zamjere ovi drugi, mi smo se fokusirali ipak na one koji će se prvi put naći u školskim klupama. Što s učenicima koji su evo završili jednu školsku godinu, sada su na ljetnim praznicima, ali brzo proleti to vrijeme i dočekaju ih nove obveze. Kako se posvetiti njima u ovom ljetnom razdoblju? Neki su prepušteni samo igri, da, a mnoge se i tjera pod navodnim znacima rečeno. Dakle, da usvajaju ta znanja koja će ih očekivati, da, u predstojećem razdoblju i nešto ranije. Gledajte, sve u životu mora imati svoju mjeru. Bilo bi dobro kad bi dijete imalo tijekom ljeta neku naviku pročitati nešto. Labirinti, dječje križaljke, dušu dale za asocijativno pamćenje. Zašto nas Azijati šiju u svim natjecanjima? Zato što uče asocijativno. A mi samo se baziramo na ključnim pojmovima, na znanjima. Dakle, dajmo im neki dječji klub, dajmo im neki dječji časopis, razgovarajmo s njim. Postoji niz društvenih igara, ja znam da se mi veliki moramo na plaži odmoriti i da volimo zaleć preko ljeta poslije ručka i tako dalje, ali siguran sam da postoji dnevno vrijeme od 10, 15, pola sata, nebitno koliko, kad se možete podružiti s djetetom i to je jedan oblik vježbanja. Zašto ne učiti unaprijed? Zato što će se dogoditi da će to djetetu postati dosadno u školi. Kad mu je dosadno, padaju mu svakakve bedastoće na pamet, onda dođete u školu pa učiteljica veli vaša djeca nisu pažljiva u školi ili neprimjereno se ponašaju. Nije to bilo sad, to je rezultat ovoga što je bilo prije. Dakle, djetetu treba ponuditi neke sadržaje. Dijete ne bi nikako smjelo provesti ljetne praznike isključivo ispred medija, da se ne ljute mediji. Zašto? Zato što se na taj način otupljuju neke aktivnosti koje su kasnije bitne. Slažem se, treba se poigrati, treba koristiti računalo, to je budućnost. Zapravo to je sada sadašnjost, ko zna što će nas čekati kad oni budu veliki, ali djeca, mala djeca, moraju imati primjerenu mjeru za to. Ali i u školi ima igre, često se uči kroz igru. Da. Da, u školi je, za razliku od vrtića, u vrtiću je slobodna igra. Dakle, djeca u vrtiću putem različitih centara biraju svoje aktivnosti prema svojim sklonostima. Neko će danas u centru za crtanje crtati, neko će tamo u stetu slušati će priču, neko će se baviti Lego kockicama. U školi moramo realizirati nastavni program jer mi smo državni službenici, državna služba, inspekcije, agencije, zavodi, to od nas traže. U krajnjoj liniji to i roditelji od nas traže. Naravno, da ne možemo samo učiti. Moramo koristiti i igru. Igra je prirodno sredstvo za učenje, ali naša igra se zove didaktička igra. Te igre moraju biti primjerene u svrhu edukacije. Na području Bosne i Hercegovine ljudi su poprilično dobro educirani. Mi smo čak, eto, i taj segment didaktičke igre nastojali pospješiti. Sklopili smo ekskluzivni ugovor s jednom stranom firmom koja se bavi didaktičkim pomagalima. Nećete vjerovati, otkupili su autorska prava od nas. Dakle, i u nas postoje ljudi koji znaju primjerene didaktičke igre ponuditi djeci.
s ciljem da se na taj način može, kad prođete ovdje, pronaći za prirodoslovlje sjajnih didaktičkih pomagala. Dakle, zornost u nastavi da se vidi da dijete iz nečega to može naučiti. Recimo, tu smo spomenuli, mi smo, evo, igrom slučaja, ja sam autor prve taktilne slovarice. Mene je mučilo, neka djeca ne mogu doživjeti vizualno samo. Treba im osjet dodira. Pa je, prvi sam evo smislio na ovom području taktilnu slovaricu koja se pokazala izuzetno dobra. Evo, uz to najavili smo vas dakle kao višegodišnjeg učitelja razredne nastave, ali sudjelujete i u izradi udžbenika za razrednu nastavu. Kako prilagoditi dakle te nastavne planove i programe koji su zaista opširni djeci, je li to previše teško? Gledajte, nastavni program je zakon. Bilo koji izdavač ako želi pristupiti školi mora poštivati odrednice nastavnog programa. Postoji nešto što se zove udžbenički standard. Dakle, to je skup propisa koji donosi od vrste papira, od formata, opsega, koje je optičko bijelilo. Recimo, to mi se ne sviđa ni u Hrvatskoj, a ni kod vas u BiH, da je preveliko optičko bijelilo papira, a zna se da je na krem podlozi puno lakše čitati, manje se zamaraju oči. Neko ko je to pisao, nije vodio računa o tome, moja sugestija i primjedba na izradu udžbeničkog standarda u tu svrhu nije prošla. Dakle, vi morate ispoštivati to. Naravno da udžbenik jednim većim dijelom donosi prezentaciju onoga što mora prezentirati djetetu. Naravno da bi to moglo biti bolje i ja vjerujem da će biti bolje i kod nas, a i ovdje kod vas. Spominjali ste malo prije i dječje časopise koji su jako dobri za ovo prijelazno svojevrsno razdoblje do učenja. Pokretač ste jednog od prvih časopisa. Da, prvi izbor. Da. Što ne možete kazati o tome? Pa to je bilo pred 30 godina. Ja sam zajedno sa mojim kolegom, sadašnjim ravnateljem Darkom Cindrićem, ovi za frkancije, svake godine smo nešto poklonili djeci za Božić. I te jedne godine smo odlučili napraviti dječji časopis u kojem će priče, pjesme i sadržaje edukacijske raditi učitelji za djecu. Taj časopis je sad ravnopravan sa svim vodećim časopisima u Republici Hrvatskoj. Proširio se do neslučajnih razmjera, nemam više udio u tome, ali kao prvi urednik i kao osnivač tog dječjeg časopisa jako sam ponosan. I treba stjecati naviku, ne samo kod dječjeg časopisa. Djeci kupujemo slikovnice. Dođe djed, baka, tetak, teta, pa donesu djetetu slikovnicu. Slikovnice su nešto što možemo nazvati jednim čitalačkim blagom. Kad s djetetom u najranijoj dobi, koja samo gleda slike, ne razumije još sve, pokazujete, komentirate, pokazujete, držite ga u krilu. Ma kad ćete ga više držati u krilu? To je neprocjenjivo iskustvo, to je nešto što se ne može nigdje kupiti. Dakle, to se stvara razvojem djeteta. Slikovnice su izuzetno potrebne, slikovnice su nešto što spada u predčitalačke vještine. Djeca koja rado uzimaju slikovnice, kasnije uzimaju i dječje časopise, ta djeca rado uzimaju i udžbenike, literaturu na fakultetu i vole komunicirati s tekstom. Evo, vjerujem da ta djeca i radije čitaju lektire. Da. Lektire, ovo što sam malo prije spomenuo po jednoj anketi, velika je akcija u Republici Hrvatskoj, a nastojat ćemo je proširiti i ovdje kod vas, da se opremi lektirni fond. Mi često puta doniramo, izlazimo na sve moguće načine školama kako bi se opremio knjižni fond. Ima sjajnih novih lektirnih naslova, sjajnih pisaca. Ma gutaš to što čitaš i vidiš po djeci da to vole. Dakle, osim klasika naravno, koje imamo i vi i mi, ovdje ima doista jako širok izbor ovoga dječjeg stvaralaštva koji je uvršten u obveznu lektiru i u dodatnu lektiru. Pa to onda nastavimo popratiti.
ja imam naviku s djecom pribaviti neku knjigu koju čitamo na rate, kako ja to kažem. Dakle, to nam je jedan oblik nagrade kad smo nešto dobro napravili. Onda ćemo se počastiti, sad ćemo si nešto pročitati. Neki puta bude tako, pa daj učitelju da i mi sad čitamo, ne? Pa onda, ajde, neko ko je posebno se isticao, nečim je zaslužio, zamislite, ima nagradu da može pred razredom pročitati neki odlomak ili nešto, ili odabere prikaz nekih pjesama ili nešto. Čak smo prakticirali, i evo to, dobro ste me potakli, hvala vam lijepo, koncept kućnog čitanja. Svojedobno sam sa svojim đacima, da bi razbio naviku čitanja, organizirao kućne koncerte. Pa vam je svaki petak bilo okupljanje u kući, djeca bi preko tjedna pronašla neki sadržaj koji im se sviđao i to bi čitali ukućanima. Imao sam jednog malog, mogu to kao anegdotu ovdje ispričati, koji je predložio da mi onda napravimo i plakat, pa da napravimo pozivnice, pa da napravimo ulaznice. I sad pitam ja njega, pa dobro, što ti to radiš? Radim ulaznice. Ja vam zašto? Stižu moji Slavonci, a mali je Slavonija, stižu moji Slavonci na koncert čitanja. U ponedjeljak dođe dječak sa snopom novčanica i ovako maše meni ispred nosa. Pitam ja, otkud ti taj novac? Pa čitao sam učitelju. I on, pa sjajno, mogu li ja doći čitati kod tebe? A ne, ovi su moji, ti sebi nađi neke druge. Dakle, razvijate čitanjem i poduzetnički duh. Ne možemo izbjeći, a i ne trebamo informatizaciju, ali kako to svesti u neke, uvjetno rečeno, umjerene okvire, dakle, korištenje tableta, laptopa, računala, pa i mobitela, vjerujem da mnoga djeca nose mobitele. Izvesno pitanje ste postavili. Možda se neće gledateljima i slušateljima sviđati odgovor, ali ja ću reći ovako. Sve napredne velesile svijeta nisu ukinule klasični udžbenik. Jesu se digitalizirali i mi ćemo se digitalizirati. Ali za sve, ko što sam rekao, mora biti mjera. Postoje nastavni sadržaji koji su dušu dali za elektronsko doba. Međutim, neke vještine. Zamislite, svojedobno je u jednoj velesili ukinuta matematika na prijemnom. Znate zbog čega? Jer djeca ne znaju 4 računske operacije, pa da se ne osramote i neće imati kandidate na fakultetu. Koliko ste brojeva znali pred par godina dok niste imali pametni telefon? Znali ste sve brojeve na pamet. Danas, znate što se događa s ljudskim mozgom? Ono što ti ne treba, mozak odbaci. Pa onda dođe Alzheimer i ostale aktivnosti. Postali smo preveliki robovi tehnologije. Sve živo je vezano uz tehnologiju, vidimo liniju manjeg otpora. Slažem se da treba koristiti i takve sadržaje. Slažem se da to bude u primjerenijim razredima, mislim na predmetnu nastavu prije svega, srednje škole, fakultete, dapače, i treba to poticati. Ali u prva 3 razreda, pripremna životna razdoblja, mislim da digitalizacija ne treba. Iako, evo recimo, mogu reći da imam jedini u Republici Hrvatskoj primjerenu vježbenicu za tehniku čitanja i pisanja. Ali ne da to bude isključivo sredstvo edukacije. To je samo jedan od dijelova kako možemo nešto participirati. Hvala vam lijepa na ovim savjetima, na preporukama. Mi vas pozdravljamo do ponovnog susreta. Bićete nam drag gost. Hvala i vama. Hvala vam što ste popratili ovu akciju. Veselim se tome. Nadam se da će ljudima biti od koristi i vjerujem da ćemo se ubrzo opet vidjeti. Hvala lijepa još jednom. Cijenjeni gledatelji, naš gost je bio gospodin Damir Domišljanović, višegodišnji prosvjetni djelatnik. Hvala gostu, hvala našim domaćinima, a hvala i vama na pozornosti. Ponovno smo zajedno sljedeći četvrtak od 20 sati. Srdačan pozdrav!